Da se vratiti na mjesto, krećemo s replikama. Imamo 22 replike. Prva na redu, poštovana zastupnica Vidović Krišto. Izvolite. Gospodine ministre, finski premijer Petteri Orpo na udaru europske javnosti jer je svoj politički ugled stavio kao pokriće nacionalističkoj stranci Pravi Finci, koji se smatra bliskom neonacistima. Dakle, demokratski i ljudski je neprihvatljivo biti opravdanje politici koja je suprotna vrijednostima koju netko zastupa. Vi ste pak svoj braniteljski ugled, koji je nesporan, stavili u službu vlade zbog koje je iselilo 500.000 hrvatskih građana i koja se u svojoj korupciji potpuno pogubila. Upravo najnovija afera HEP-ovog kupovanja plina je dokaz korupcionaškog ludila vaše vlade, u kojoj vi sudjelujete. Znači, HEP kupuje za 47 eura plina, prodaje ga za 10 centi. Ovakvu otvorenu krađu Europa nije vidjela desetljećima. Jeste li vi svjesni da svojim sudjelovanjem u vladi dajete pokriće svemu onome protiv čega su se borili hrvatski branitelji? Šteta koju čini Plenkovićeva vlada ne može se zvati samo korupcijom. Ona se mora nazvati pravim imenom jer ona razara državu. To je izdaja. Zašto ne podnesete ostavku? Izvolite odgovor. Možda malo preuveličavate ove izričaje koje koristite. Izdaja je nešto što se dokazuje nekakvim konkretnim pokazateljima koji se odnose na činjenje štete svome narodu i ni na koji način vi nemate osnov niti konkretne pokazatelje za iznošenje ovakvih kvalifikacija. Drugo, točka... Samo malo, potpredsjedniče, molim vas da ne dobacujete iz klupe, kolegice Vidović Krišto. Ne dobacujete. A onda imate neki problem sama sa sobom ako niste svjesni da dobacujete. Ajde, molim vas ovako, morat ću vam dati opomene, prestanite dobacivati iz klupe, to je po sukladno poslovniku 238 razlog za sankciju, pozivam vas da to ne činite, nitko vas nije prekidao, ostavite potpredsjednika vlade da vam odgovori. Ja sam očekivao, uvažena zastupnice, da ćete vi u svom obraćanju, odnosno u svojoj replici, iskoristiti ovo vrijeme i iskazati zahvalu hrvatskim braniteljima na onom što su učinili za domovinu, ali da ćete podržati ove mjere koje su u najvećem dijelu usmjerene ka pomoći prema najranjivijima među nama, onima koji su najzaslužniji što danas imamo slobodu. Idemo dalje, kolega Kirin, izvolite. Poštovani. Prvi voditelji. Hvaljen Isus, naš dragi Bog, Isus Hrist postoji put istine života. Evo da zaključim video, novi isječak je bit će još isječaka, ima stvarno zanimljivih i starih isječaka je Sabora i kad sam startao opet Sabora u devetom mjesecu, sad je odmor 2024. godine, bit će opet zanimljivo. Zanima me kako će teći ova koalicija HDZ, Domovinski pokret. Ja, vidite, puno je problema koji se ne rješavaju, naravno, samo se priča. Puno se priča, problemi se gomilaju i tako i dok će to trajati. A pazite, ništa ovdje na zemlji ne može trajati vječno, samo je Bog vječan. Eto, toliko za video. Ako vam se sviđa, lajkajte, komentirajte. Pretplatite se na kanal, recite svoje mišljenje i naravno, ako mišljenje bude po standardima YouTube zajednice. Pozdrav.